Ugovori su potpisani u okviru programa Šema školskog voća koji se provodi na razini Europske unije, a na koji je aplicirao grad Dubrovnik. Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju na podneseni zahtjev grada Dubrovnika odgovorila je pozitivno te odobrila podjelu voća za svih 6 gradskih škola. Ukupni iznos prava na potporu iznosi 113.340 kuna plus PDV. Dobavljač je tvrtka Filip D.O. iz Metkovića. Osim između grada i škola, ugovor je potpisan između škola i dobavljača. Voće uz nutritivnu za školarce može imati i edukativnu vrijednost. To voće koje oni dobijaju njih potiče na razmišljanje da je zdravo jesti voće i stvara jedan ugođaj u školi o zdravoj prehrani. Ja kao profesorica tjelesnog mislim da je aktivnost vrlo važna, a samim tim i zdrava prehrana. Pa nadam se da će nekako ovaj projekt biti poticaj i za zdravu prehranu i za sportsku aktivnost koja mora biti na prvom mjestu. Za početak će neke škole voćne obroke djeci dijeliti 2 puta tjedno, a ponuda će biti raznolika. Mi smo ograničeni što se tiče voća, jer je agencija dala 7-8 artikala, uglavnom je to mandarina, naranče, jabuka, kruška. Kad dođe sezona, one jagode, šljive, breske, nektarine. Uglavnom smo ograničeni na tih 7-8 voćki. Potpisivanju je prisustvovao i pročelnik Upravnog odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo, koji je istaknuo kako je projekt rezultat zajedničkog rada. Svakako bih želio zahvaliti kolegici Raguž iz Upravnog odjela za europske fondove, koja je naravno sa svojom ekipom, sa svojim suradnicima jako puno pomogla da bi zapravo imali uspješnu aplikaciju, kao što je rečeno. U 6 škola s područja grada Dubrovnika voći će dobiti nešto manje od 3.500 osnovnoškolaca.